Slaveći krsno ime praznik Presvete Bogorodice, Muzička akademija u Istočnom Sarajevu obilježila je i značajnu godišnicu, 15 godina rada. Nakon 15-godišnjeg stasavanja uz pomoć lokalne sredine, nadležnih institucija i mnogobrojnih prijatelja, Muzička akademija u Istočnom Sarajevu izrasla je u renomiranu i prepoznatljivu ustanovu u regionu. Zahvaljujući uspjesima studenata i profesora, ime ove akademije pronijelo se gotovo svim evropskim i svjetskim meridijanima. Ovaj jubilej je za nas jedan poseban zadatak. Mi moramo ne samo zadržati postojeći renome, nego i unaprijediti naš rad i postići još bolje rezultate. Svoje znanje na ovoj visokoškolskoj ustanovi trenutno usavršava 259 studenata iz skoro svih zemlja.